Nakon više od 400 godina postojanja, samostalno Hrvatsko-ugarsko kraljevstvo doživjelo je svoj tragičan kraj u čuvenoj bitci na Mohačkom polju 29. kolovoza 1526. godine. U toj bitci snage Osmanskog carstva, koje je predvodio sam sultan Sulejman Veličanstveni, potpuno su razbile hrvatsko-ugarsku vojsku na čelu sa kraljem Ludovikom II. Jagelovićem. Po izgubljenoj bitci hrvatsko-ugarske vojske na Mohačkom polju 1526. i stara je Jajačka Banovina propala iduće godine, čime je nestao bedem koji je u prethodnih nekoliko desetljeća Hrvatsku i dolinu rijeke Une donekle štitio od osmanlijskih provala. Prvi osmanlijski upadi na Zrinsko Pounje započeli su 1539. godine, svega 2 godine nakon što je u osmanlijske ruke pala Dubica, najvažnije središte Donjeg Pounja. Nove velike osmanlijske provale u kraj oko Gvozdanskog uslijedile su nakon što je u njihove ruke pala i Kostajnica 1556. godine. Već u travnju 1561. godine Osmanlije su opsjeli Gvozdansko. Tom prigodom gradu je u pomoć priskočio kapetan Ivan Lenković, nakon čega su se osmanlijske snage povukle. Godine 1574. Gvozdansko je doživjelo i drugu osmanlijsku opsadu. Tada je grad opsjeo Ferhat Paša Sokolović. Danima je malena hrvatska posada odbijala napade, sve dok braniteljima u pomoć nisu pristigli general Herbert Auersperg i grof Franjo Blagajski. Treća osmanlijska opsada Gvozdanskog, koju je predvodio Kapić Paša, zbila se u lipnju 1576. godine. Nakon višednevnog bombardiranja teški osmanlijski topovi probili su istočni zid grada, te su Kapić Pašini pješaci jurnuli prema nastalom otvoru. Nakon gotovo 3 dana teške borbe oko istočnog zida, braniteljima je ponovno u pomoć došao general Auersperg, nakon čega su se Osmanlije u panici povukli. Četvrta i posljednja opsada odigrala se u jesen 1577. godine, kada je Ferhat Paša pod Gvozdanskog doveo vojsku od gotovo 6000 vojnika. Opsada je započela 3. listopada, te je na samom početku Ferhat Paša braniteljima ponudio da se predaju, što su oni odbili, nadajući se da će im ponovno u pomoć pristići general Auersperg. Nažalost, general Auersperg nije raspolagao dovoljnim ljudstvom, te se nije usudio udariti na tako brojnu osmanlijsku vojsku. Osim toga, u Gvozdanskom je u tom trenutku bilo gotovo 300 branitelja, najviše do tada, kojima su zapovjedali kapetani Damjan Doktorović, Jure Gvozdanović, Nikola Ožegović i Andrija Stepšić. General Auersperg toga je vjerojatno računao da bi tako iskusna i razmjerno brojna posada mogla izdržati opsadu za koju nije očekivao da će potrajati duže od početka prosinca, računajući da Osmanlije nemaju namjeru prezimiti podno grada. Uvidjevši da braniteljima pomoć ne pristiže, Ferhat Paša odlučio se na odugovlačenje s konačnim jurišom. Rasporedio je svoje topništvo po okolnim brdima, te je naredio neprestano bombardiranje grada. Vrlo je vjerojatno dio svog topništva Ferhat Paša postavio na brežuljak Vijenac, sjeverozapadno od Gvozdanskog, a ostatak na današnje Naokovo brdo, zapadno od grada, odakle se je najlakše moglo tući po gradu. Također je blokirao sve prilaze gradu i onemogućio dolazak branitelja do potoka Žirovac ili Gvozdina, što je obustavilo obnavljanje zaliha vode.
Saznavši da braniteljima Gvozdanskog neće pristići pomoć, Ferhat paša procijenio je sredinom listopada kako ima dovoljno vremena da pošalje dio svoje vojske na obližnji Zrin. Čuvši da će i oni ostati bez pomoći, zapovjednik Zrina Kaštelan Petar Kamenjak odlučio se je predati Osmanlijama u zamjenu za slobodan prolaz u neokupirane hrvatske krajeve. Predaja je izvršena 20. listopada, no Ferhat paša odvojio je branitelje Zrina kao zarobljenike u Bosnu. U međuvremenu, osmanlijsko je bombardiranje Gvozdanskog trajalo gotovo 2 mjeseca, ali su čvrste gradske zidine odoljevale topovskim udarima. Oko Božića se Ferhat paša vratio pod Gvozdanskog kako bi nastavio opsadu. Ponovno je pozvao branitelje na predaju, što su oni opet hrabro odbili, vjerojatno saznavši za sudbinu branitelja Zrina. Sljedeća 2 tjedna osmanlijske su snage mirovale, samo je topništvo nastavilo tući po gradu. U gradu je nedostajalo municije, vode i hrane, pa su čak zaklani psi čuvari kako bi se barem malo nadoknadio nestanak živežnih namirnica. Prvi juriš napadača 10. siječnja 1578. godine branitelji su uspješno odbili, no već sutradan Osmanlijama su došle nove snage iz Bosne, stoga su ponovno jurnuli na gradske bedime koji su dotad bili već teško oštećeni. Ali je i taj napad odbijen. Što više, odbijen je i 3. juriš osmanlijske pješadije 12. siječnja. Do kraja toga dana u utvrdi je ostalo svega 30-ak glađu i žeđu izmorenih branitelja, od kojih je većina bila teško ranjena. Tada je Ferhat paša ponovno promijenio taktiku te se odlučio na noćni napad na Kaštel, koji je trebao biti izveden u noći s 12. na 13. siječnja. I baš kad su Osmanlije trebale krenuti u juriš, na zidinama Gvozdanskog ugasile su se sve baklje. Strahujući od eventualne klopke, Ferhat paša zapovjedio je odustajanje od napada, te je naredio napad za iduće jutro. Ponedjeljak 13. siječnja 1578. godine Osmanlije su se polako kretale uz brdo prema zidinama Gvozdanskog, očekujući da će uskoro sa zidina zapucati branitelji, no sve je bilo tiho. Osmanlije su došli do gradskih vrata te su probivši ih ušli u glavno dvorište gdje su imali što vidjeti. Po dvorištu podno trijemova, razrušenih kuća kao i opustošenim odajama ležala su mrtva tijela branitelja. Na nekima se moglo vidjeti da su iskrvarili iz mnogobrojnih rana zadobivenih u ranijim borbama, dok su druga tijela bila mršava i suha, te je bilo očito da su ti ljudi preminuli zbog gladi, žeđi i hladnoće. Ostali branitelji zatečeni su na svojim položajima, smrznuti držeći oružje u rukama, koji unatoč jakoj zimi nisu napustili svoje položaje, već su ostali mrtvi spremni za posljednju obranu svoje domovine. Taj se stravičan prizor Ferhat pašu toliko dojmio, pa se obratio svojoj vojsci riječima: da sam imao ove Hrvate na svojoj strani, s njima ni jedna bitka ne bi toliko dugo trajala. Nakon toga naredio je da se pozove katolički svećenik i dopustio pokopati poginule hrvatske branitelje prema kršćanskim običajima na grobljima okolnih hrvatskih sela koje je ranije osvojio. Nakon što je osvojio Gvozdansko, Ferhat paša je svoju vojsku povukao prema Uni, postavivši u gradu tek manju posadu. Od prosinca 1578. godine Osmanlije su u Gvozdanskom imale stalnu posadu, a iduće su godine obnovili zidine Kaštela te su u gradu dopremili topove i mnoštvo oružja. Što više zbog svoje pozicije na putu iz doline Une prema rijekama Glini i Kupi, Gvozdansko je postalo iznimno važno u ratnim planovima bosanskog paše Hasan paše Predojevića za osvajanje Siska. Pod osmanlijskom vlašću bilo je sve do jeseni 1685. godine, kada je taj kraj oslobođen u Velikom Bečkom ratu od 1683. do 1699.